Mjesec do mjeseca godina. Jedna godina ima 12 mjeseci. Prikaz jedne godine s mjesecima, tjednima i danima naziva se kalendar. Svaki mjesec ima svoje ime i određeni broj dana. Siječanj, veljača, ožujak, travanj, svibanj, lipanj, srpanj, kolovoz, rujan, listopad, studeni, prosinac. Jedna godina ima 365 dana. U kalendaru nedjelje i blagdani su označeni crvenom bojom. S kalendara očitavamo datum ili nadnevak. Najmanje dana, 28, ima veljača, a svake 4 godine ima 29 dana. Takva godina naziva se prijestupna godina i ima 366 dana. Pogledajte sličice i pokušajte izračunati koliko koji mjesec ima dana. Created using Powtoon.